Održana je 17. sjednica Vlade Herceg-Bosanske županije. Vlada Herceg-Bosanske županije na ovoj 17. sjednici donijela je odluku kojom je Ministarstvo unutarnjih poslova Herceg-Bosanske županije dana suglasnost za školovanje 70 policijskih službenika, od čega 64 za čin policajca i 6 za čin mlađi inspektor. Evo, danas smo donijeli odluku o potrebi za školovanjem dodatnih 70 policijskih službenika. Znači, radi se o upućivanju istih nakon završene procedure na Policijsku akademiju Federalnog MUP-a. Znači, Vlada je dala meni kao ministru suglasnost da se pokrene postupak. Postupak pokreće Uprava policije raspisivanjem javnog oglasa. Mi se nadamo da će tijekom naredne godine isti biti upućeni na obuku u Sarajevo. Znači, 2025. godine negdje oko 50 ljudi, možda čak i više, odlazi u mirovinu. Mi da bi održali povoljno stanje sigurnosti i imali dovoljno broj djelatnika, morali smo ići u ovom smjeru. Bilo je riječi o motornim vozilima, evo možemo kratko to. Tako je, znači, evo, vezano za današnju sjednicu Vlade, donijeli smo uredbu o eksternom premještaju policijskih službenika, znači u slučaju potrebe, to je naša obveza i zakon o policijskim službenicima. Donijeli smo dvije odluke o pokretanju postupka javne nabave, jedna je za svjetlosnu zvučnu signalizaciju motornih vozila, a druga je za nabavku 10 patrolnih motornih vozila za potrebe policije. Evo, ono nešto što je još bilo indirektno vezano za rad MUP-a je, znači, imenovanje radne skupine za izradu strategije i akcijskog plana za suzbijanje korupcije, i druga je imenovanje koordinacijskog tima za borbu protiv trgovine ljudima. Vlada Herceg-Bosanske županije na ovoj sjednici je utvrdila plan upravljanja otpadom Herceg-Bosanske županije 2023-2028. godinu i uputila navedeni plan u daljnju skupštinsku proceduru. Plan upravljanja otpadom na području županije određuje i usmjerava ciljeve upravljanja otpadom u skladu sa ukupnim gospodarskim, društvenim i kulturnim razvojem na području županije. Plan definira preduvjete za održivi integralni sustav upravljanja otpadom za razdoblje od 5 godina, usmjereni ka okolišno održivom ekonomskom razvoju, jačanju cjelovitog pristupa u rješavanju problema upravljanja otpadom, te promoviranju cjelovitog pristupa integralnom upravljanju otpadom putem dimenzioniranja i određivanja prioriteta na razini Herceg-Bosanske županije. Pa evo, dakle, u današnjoj sjednici Vlade je usvojen plan upravljanja otpadom u formi nacrta i kao takav, kao prijedlog, ide u skupštinsku proceduru. Nadamo se da će tamo biti isto tako usvojen i da ćemo u narednom periodu, znači u naredne 4 godine, zaista u pravom smislu riječi moći ga i primjenjivati kao jedan strateški dokumenat. Plan je dosta ovako složen, ali definira sve bitne segmente. Znači, od samog nastanka, edukacije, kako smanjiti taj otpad, kako otpad prikupiti, selektirati, na koji način, koje su sve potrebne tačke, do samog deponiranja na deponiji Korećini. Na prijedlog Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Herceg-Bosanske županije Vlada je dala suglasnost na izmjene i dopune programa utroška sredstava tekućih prijenosa, potpora poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom razvoju, utvrđenih proračuna Herceg-Bosanske županije za 2024. godinu. Imali smo izmjene programa poticaja poljoprivrede i ruralnom razvoju. Naime, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je zadužila robne rezerve Federacije BiH da podijeli gorivo poljoprivrednim proizvođačima, a u toj odluci su zadužili županijska ministarstva poljoprivrede da izvrše dostavu toga goriva. I kako nismo imali sredstava na pozicijama kako bi mogli platiti distributera koji će izvršiti taj prijevoz, sa ovom odlukom mi smo, evo, našli ta sredstva tako da to možemo platiti. I evo, već je sada podijeljeno pola općina, to je gorivo već podijeljeno jer transport je već u tijeku i do kraja tjedna, ja vjerujem, eventualno sljedećeg tjedna sve će gorivo biti podijeljeno na području županije, a radi se o 303 tisuće litara dizel goriva. Vlada Herceg-Bosanske županije na današnjoj sjednici na prijedlog Ministarstva gospodarstva dala je suglasnost na program za podršku malim ulaganjima u Herceg-Bosanskoj županiji. Pa evo, program malih ulaganja u kantonu 10 je usvojen na današnjoj sjednici. Radi se o visini sredstava oko 400.000 maraka, znači pomoć, podrška malim srednjim preduzećima u vidu subvencije u smislu da se neka manji strojevi, nešto, znači mašine, uređaj i prevozno sredstvo mogu sufinansirati do određenog iznosa. Ti iznosi su otprilike, znači, neki maksimum 15.000,
16.000 za one gdje su uključene nerazvijene opštine i 17.000 za tamo gdje su nosioci tih aktivnosti žene, znači potičemo mlade preduzetnice, žensko preduzetništvo u nerazvijenim opštinama i mi sa ovim, evo, znači, nadamo se da ćemo obuhvatiti 5 oblasti, tako smo bar definisani, ali da ćemo sljedeću godinu da vidimo ono što smo izostali u ovoj godini. Radi se o prehrambenoj proizvodnji, proizvodnji pića, proizvodnji proizvoda od kože, od drveta i mislimo da će odaziv biti dobar, da ćemo iskoristiti sva sredstva koja smo na raspolaganju. Svih ovih prethodnih mjeseci oni su se interesovali, rado iščekuju ovaj program, meni je žao što nemamo veći iznos sredstava, međutim vidit ćemo nakon ovog poziva kako će to biti realizovano i vidit ćemo onda, znači, za sljedeću godinu da li je to bilo nešto što je pozitivno, što je njima značilo, što im je pomoglo, tek tada ćemo imati neki povratni podatak koliko je to ta podrška za njih značila. Ovo je nešto novo što do sada nismo imali. Također je na prijedlog Uprave za pitanja branitelja i stradalnika Domovinskog rata HVO-a Herceg-Bosanske županije Vlada Herceg-Bosanske županije na sjednici dala suglasnost ovoj upravi na program utroška sredstava tekućih prijenosa, te su na prijedlog Ministarstva rada, zdravstva, socijalne skrbi i prognanih odobrena financijska sredstva dječjem vrtiću Sunčani most 2 Livno za nabavku injekcija i trakica za mjerenje razine šećera u krvi za djecu sa dijabetesom koja idu u vrtić.